Kolegice i kolege, ja sam profesor dr. Veljko Đorđević, psihijatar, subspecijalist socijalne psihijatrije, jedan od osnivača Centra za palijativnu medicinu, medicinsku etiku i komunikacijske vještine Medicinskog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu. Kao što vam je poznato, postoje 3 dijela medicine, ili postoji jedan trolist i jedna djetelina, gdje imamo preventivnu, kurativnu i palijativnu medicinu. Dok su ove dvije, preventivna i kurativna medicina, prisutne u našem društvu stotine i tisuće godina, od antičkih vremena i prije, sve do danas, preventivna posljednjih nekoliko stotina godina, a posljednjih 100 godina u preventivnoj medicini Hrvatska je na neki način doajen sa profesorom dr. Andrijom Štamparom. Palijativna medicina kao medicina koja se bavi najtežim slučajevima u zdravstvu, koja se bavi osobama koje boluju od neizlječivih bolesti, razvijala se ili stasala je mnogo godina kasnije kao taj dio trolista. Čime se zapravo ona bavi? Bavi se neizlječivim bolestima, osobama koje boluju od neizlječivih bolesti, što ne znači da i ranije liječnici se nisu bavili takvim osobama. Ali u podučavanju i u pristupu medicini uopće, mi smo kao liječnici uvijek bili orijentirani da liječimo i izliječimo. Malo nas je bilo podučavano kako se suočiti sa osobama koje boluju od neizlječivih bolesti, kako priopćiti lošu vijest, kako skrbiti o neizlječivom bolesniku do kraja, kako otvoriti proces žalovanja itd. itd. Kurativna medicina se nekako razvijala uz tehnološki napredak, tako da iz godine u godinu bilježimo sve nove i nove tehnološke mogućnosti, od nekada rengena, pa kasnije pronalaska antibiotika, kompjutorizirane tomografije, magnetske rezonance, različitih vrsta scintigrafija, gama noževa itd. itd. Odnos između liječnika i pacijenta, kao i odnos između liječnika i obitelji pacijenta, čini se kao da je zaostao nekoliko decenija unatrag i kao da smo bježali od toga. Mi kao liječnici smo voljeli liječiti i izliječiti, a neuspjeh smo čak pripisivali i sebi kad bi dolazilo do smrtnih ishoda. Razvojem društva i civilizacije sve smo svjesniji da ljudi žive sve duže, da poboljevaju od kroničnih, često puta i neizlječivih bolesti, razvijaju se komorbidne bolesti itd. itd. I u 20. i 21. stoljeću sve se češće suočavamo i sa tretmanom pacijenata koji, nažalost, će završiti fatalno. I upravo iz tih razloga i medicinski fakulteti i mnoge bolnice su bježale od podučavanja studenata vezano za ovaj problem. Mi smo prije 11 godina u Centru za palijativnu medicinu, medicinsku etiku i komunikacijske vještine Medicinskog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu krenuli sa podučavanjem komunikacijskih vještina u medicini. Vještina koje smo gotovo dugi niz decenija zapustili. Ove vještine smo počeli podučavati upravo iz razloga kako produbiti, kako poboljšati taj odnos između pacijenata i liječnika, odnosno zdravstvenih profesionalaca, kako surađivati i kako komunicirati sa obiteljima i čitav niz drugih nam se odjedanput otvorio mogućnosti. I danas, 11 godina nakon ovog početka, svjedoci smo da Medicinski fakultet Sveučilišta u Zagrebu ima obvezatni predmet palijativne medicine, da imamo nekoliko predmeta o komunikacijskim vještinama u medicini, da imamo medicinsku etiku i sve to zajedno
objedinili smo u jedan novi predmet koji je i po evaluaciji studenata, ali i po ocjeni svih drugih, pa usudio bih se reći i javnosti i međunarodne javnosti na neki način prepoznat kao jedan iskorak, kao iskorak u podučavanju. Ali ne samo u podučavanju, rekao bih da palijativna medicina danas u Hrvatskoj učinila je civilizacijski iskorak u pristupu bolesniku, u pristupu bolesti, u komunikaciji prema obitelji, ali bih se usudio reći i još jednu stvar, kad smo već prisiljeni umrijeti, palijativna medicina je učinila taj iskorak da sad na jedan dostojanstveni način i odlazimo sa ovoga svijeta, dakle da nismo dehidrirani, da ne odlazimo u malnutriciji i ono u psihološkom smislu možda najvažnije, da ne odlazimo sami, da se možemo oprostiti od svoje obitelji i da možemo nakon smrti pacijenta, bez obzira da li se radi o djetetu, odraslom, starijem, najstarijem, starom, otvoriti proces žalovanja. I zato mi je neobično drago da smo se kao liječnici iz nekoliko zemalja danas našli, da otvorimo ovaj problem, da pokažemo zapravo jedni drugima što i kako možemo podučavati, što i kako možemo naučiti, što je to što možemo naučiti da bi naš odnos prema našim bolesnicima bio što bolji, da bi bio što otvoreniji, da bi to bio susret dvije osobe od kojih jedna ima stručno i znanstveno iskustvo i veliku empatiju, a druga ima potrebu. I nema ništa ljepše u medicini nego u 21. stoljeću pomagati onima kojima je pomoć najpotrebitija, a to su upravo palijativni bolesnici, oni koji boluju od neizlječivih bolesti. Učiti znači zajedno rasti i nitko od nas ne može otići sa ovih predavanja da je nešto bilo nejasno ili da smo mi bili nejasni. Moramo razbistriti sve pojmove kako bismo mogli zajedno i učiti, zajedno rasti i učiniti civilizacijske iskorake u našim zemljama. Poštovani kolegice i kolege, ja sam profesorica Marijana Braš, ja sam psihijatar, subspecijalist psihoterapije, ali evo i voditeljica vijeća predmeta palijativna medicina na Medicinskom fakultetu Sveučilišta u Zagrebu. Nastavno na ovaj uvod koji je dao profesor Đorđević, evo u idućim minutama prvo ćemo vas nekako upoznati s time što je zapravo palijativna medicina, kako se ona povijesno razvijala, kako se ona danas organizira, dakle koji su to modeli organizacije, tako da bi vam bilo jasnije zapravo koje pacijente ona obuhvaća, gdje te pacijente smještavamo i kako je to bilo nekad i kako je bilo danas. Dakle, ako krenemo od nekakvog povijesnog razvoja, kao što je rekao i profesor Đorđević, skrb o bolesnicima sa neizlječivim smrtonosnim bolestima postojala od kad je čovjeka. Samo se ona rješavala na različite načine i u različitim kulturama drugačije. U svakom slučaju, ako odemo u nekakvu noviju povijest, mjesta zvana hospiciji, u kojima su smještavali osobe koje su teško bolesne i brinuli o njima dok ne umru, postoje minimalno 2000 godina. Dakle, negdje možemo reći od nekakvog početka ove nove ere postojale su mjesta hospiciji koji su bili najčešće vezani uz vjerske redove, dakle kojima su osnivači bili nekakve vjerske zajednice i postojali su širom svijeta. U tim mjestima su nekakvi njegovatelji i njegovateljice, dakle skrbili osobama koji su bolovali od različitih bolesti. I ono što je zanimljivo to je da ta riječ hospicij ima nekakav korijen od hospes, što znači gost, tako da isti korijen povezuje i hospicij, i hotel, i hostel, i hospitality i tako dalje. Tako da u jako puno zemalja danas, ovisno o jeziku, se, o tom ćemo još kasnije nešto govoriti, riječ hospicij ne koristi ili ima nekakve drugačija značenja. Dakle, ljudi su kroz stoljeća često umirali od zaraznih bolesti,
umirali su bila je velika perinatalna smrtnost i dominantno su u hospicijima bili smještavani takvi bolesnici s nekakvim, ajmo reći, brzo progresivnim, tim teškim zaraznim bolestima. Ja bih rekla ponovno da i tu Hrvatska ima nekakvo povijesno značenje jer je prva u svijetu uvela karantenu, danas tako aktualnu ponovno zbog covida. Negdje kad dođemo u zadnja 2 stoljeća, dakle, ti hospiciji su i dalje postojali. Sjetimo se samo da je majka Tereza dobila Nobelovu nagradu zbog skrbi o takvim bolesnicima, zapravo u Kalkuti u Indiji, jel? I onda negdje ta mjesta hospiciji su bila uvijek odvojena od bolnica, a bolnice se prije nekoliko stoljeća, znači negdje od 14. 15. 16. stoljeće, nekako više razvijaju kao mjesta za podučavanje, kao idemo skupiti bolesnike na jedno mjesto jer ćemo ih moći bolje liječiti i moćemo podučavati studente već o nekakvim bolestima, ali tamo će biti bolesnici koje možemo izliječiti u bolnicama, a u hospiciji ćemo stavljati osobe gdje očekujemo da će umrijeti, da su na kraju života. Ta nekakva podjela trajala je dugo, stoljećima, i ostatke te podjele vidimo i danas i u Hrvatskoj i u zemljama u regiji, dakle još vidimo brojne i predrasude vezane uz to o čem ćemo govoriti. U svakom slučaju, dakle, negdje već 19. osobito 20. stoljeće dovodi do velikih promjena, ovisno o tome kako se razvijala medicina. Za početak, već u tim hospicijima, tamo negdje krajem 19. i početkom 20. stoljeća, vidjeli su da ne treba sve bolesnike smještati u hospiciji koji imaju teške bolesti, nego da neke od njih mogu biti kod kuće, a da te njegovateljice, koje su često bile i časne sestre iz nekog vjerskog reda, jel? Dakle, da one idu u kuće bolesnika. Pa tako recimo u Irskoj ili u Engleskoj već imamo, ajmo reći, nekakve prve mobilne timove koje su činile te njegovateljice, koje su odlazile u kuće teško bolesnih. Događaju se 30. i 40. godina nakon Drugog svjetskog rata osobito velike promjene u medicini. Što se dogodilo? Dogodilo se da ljudi počinju oboljevati i umirati zapravo sve češće od nekih drugih bolesti. Sve manja je perinatalna smrtnost, ljudi su preživljavali, dakle i danas pogotovo, dakle čak imamo i bebice koje prežive zaista multiple malformacije, teške trudnoće. Dakle, perinatalna smrtnost se smanjuje, ljudi žive sve duže, zaraznih bolesti je sve manje. Evo mi sad nakon jednog cijelog stoljeća svjedočimo novoj pandemiji, zadnja je bila prije 100 godina, dakle španjolska gripa. Ljudi sve češće, dakle, umiru od raka, umiru od kardiovaskularnih bolesti, umiru od nekakvih neuroloških bolesti. I sad se treba promijeniti medicinu, treba promijeniti kako skrbiti o tim ljudima koji sada neće umrijeti naglo od neke zarazne bolesti. Živjet će godinama, uvode se neke nove početne terapije, dakle za liječenje raka i slično. I vidi se da nešto u medicini ne štima. Dakle, govorim o tim nekakvom poratnom razdoblju nakon Drugog svjetskog rata. I tada dolazi do velike revolucije i razvoja nečeg što zovemo hospicijski pokret. Zovemo ga hospicijski pokret jer je krenuo iz jednog hospicija, ali je zapravo zahvatio cijeli svijet s potrebom promjene medicine. Što se dogodilo? Ukratko rečeno, dakle, postojala jedna povijesna ličnost o kojoj moraju znati svi koji uče palijativnu medicinu. Zvala se Cicely Saunders, ona je bila medicinska sestra koja je kasnije završila i edukaciju za socijalnu radnicu, a nakon toga i za liječnicu. I imala, dakle, 3 zanimanja u jednom. Jako zanimljivo jer danas palijativni tim mora imati ove sve 3 struke. Jel? Ona je bila direktorica jednog od hospicija u Londonu, St. Christopher Hospice-a. I ona je kao direktorica hospicija u kojoj su sad bili ti pacijenti, dakle sa rakom, pacijenti sa neurološkim bolestima, sa srčanim bolestima, vidjela da nije dobro pristup tim pacijentima jer su tamo bili uglavnom ti njegovatelji, nije bilo adekvatno liječenje boli, ljudi nisu bili adekvatno hranjeni, dakle nije bila dobra kontrola simptoma, prvenstveno boli. I ona je prvo je uvela pojam da ti ljudi pate od totalne boli. Dakle, rekla je, ovi ljudi ne trpe samo fizičku bol, koja nije bila dobro rješavana u hospiciju, nego trpe i psihičku bol,
trpe duhovnu bol jer znaju da su na kraju života i trpe socijalnu bol jer su usamljeni, jer su se odvojili od obitelji, jer imaju niz socijalnih, egzistencijalnih, financijskih problema. Dakle, Cecily Saunders uvodi pojam totalne boli, ne samo za onkološke bolesnike, ali prvenstveno za njih i kaže što da napravimo u hospiciju da te ljude bolje liječimo. Ona uvodi u hospicij, dakle koji je bio već lijepo razvijen i s dugom tradicijom, uvodi medicinski tim. Dakle, ona uvodi medicinski tim, ona uvodi, zapošljava liječnike, zapošljava dakle anesteziologe, zapošljava onkologa, zapošljava liječnike, zapošljava socijalne radnike, zapošljava duhovnike, dakle ne ljude koji daju sakramente u smislu recimo svećenika, nego duhovnike koji rade na duhovnim pitanjima, zapošljava naravno puno medicinskih sestara, kojih ima uvijek najviše i koje su nekakva kralježnica palijativne medicine, zapošljava radne terapeute, fizioterapeute i uvođenjem struke, dakle uvođenjem najviših standarda liječenja tih bolesnika u hospiciji, ona mijenja simptome, ona dakle olakšava patnju tim pacijentima i članovima obitelji. Dakle, uvijek naglašava i članovima obitelji koji su trebaju pomoć, psihosocijalnu pomoć, i komunikaciju. I ona zapravo pretvara jednu zgradu koja je do tad bila hospicij u moderni medicinski centar za ljude koji imaju neizlječive bolesti sa očekivanim smrtonosnim ishodom. U hospicije se inače smještavaju ljudi koji imaju mjesec do 3 mjeseca, eventualno 6 mjeseci očekivanog života, iako često puta medicina nikad 2 i 2 nisu 4 i ljudi znaju preživjeti puno duže, a neki od njih biti otpušteni kući, ali hospiciji ostaju do danas, ajmo reći u svijetu, rezervirani kao ustanove za ljude koji ipak imaju već, ajmo reći, krajnje stadije života. Dakle, nekakvih mjesec dana, očekivanih 3 mjeseca, dakle već se vidi da bolest napreduje. St. Christopher Hospice, dakle, nije bio prvi hospicij, ali je bio prva moderna medicinska ustanova za takve pacijente, a Cecily Saunders iz tog hospicija se povezuje, dakle, sa kolegama iz svijeta koji su se bavili sa sličnim pacijentima i ona je začetnica hospicijskog pokreta jer je krenuo iz hospicija. Vrlo brzo se njoj, dakle, kako je imala mrežu kolega u svijetu, kolege u ostalim zemljama svijeta kreću njenim stopama, odnosno oni osnivaju svoje društvo evropsko i svjetsko, i već nakon nekakvih 6-7 godina, dakle ona je ovo napravila 1966. godine, 1974. godine njen prijatelj, urološki kirurg, koji se zvao Belfort Mount i koji je radio na McGill sveučilištu u Kanadi, u Montrealu, u bolnici koja je, znači, kraljevska Royal Victoria Hospital, on je rekao zašto bismo mi takvim pacijentima omogućili bolju kvalitetu simptoma samo u hospicima. Pa oni moraju u bolnici biti bolje skrbljeni i oni trebaju u bolnici okupljati takve bolesnike koji imaju uznapredovali rak, neurološku bolest i slično. Idemo i njima napraviti, znači, bolje uvjete i osniva prvi odjel za takve bolesnike u toj bolnici Royal Victoria, koja je dio sveučilišta McGill, jednog od najpoznatijih sveučilišta na svijetu. Zašto je to povijesno važno? Dakle, stvaranje prvog bolničkog odjela, drugo, pri jednom od najjačih sveučilišta. Dakle, govorimo o 1974. godini i on, upravo zbog ovog korijena riječi hospice, koji znači više u Kanadi gost ili recimo hotel, on uvodi pojam palijativna skrb. Dakle, on kaže idemo nazvati taj odjel da je to odjel u kojima treba skrbiti o bolesniku, a po obzirom da riječ palium ili palijare znači plašt, dakle ogrnuti, zaštititi, skrbiti, on naziva taj odjel za palijativnu skrb i tada, dakle, taj hospicijski pokret nekako se, dakle, razvije dalje po svijetu, ali se razvijaju dvije velike grane ovog dijela medicine. Znači, jedno je ta hospicijska i dalje rezervirana za hospicije u svijetu, dakle mjesta gdje su samostalne ustanove u kojima velik broj ljudi skrbi o tim bolesnicima, i hospitalna palijativna skrb, dakle rezervirana za bolnice, za skrb o takvim pacijentima dok su u bolničkom okruženju.
Ono što je isto bitno to je da odmah definiramo i druge termine, a to je da skrb je širi pojam. Dakle, skrb obuhvaća, ako se radi o hospiciju, i pomaganje, dakle, uključivanje i Caritasa, nekakvih udruga, ostalih volontera, kao što sam rekla, vjerskih zajednica, udruga civilnog društva, ostalih. Dakle, skrb. Ali, razvojem tih hospicija u moderne medicinske centre i bolničkih odjela, klinika, zapravo se razvija palijativna medicina. I kad kažemo pojam palijativna medicina, onda mislimo na liječnike, medicinske sestre, socijalne radnike, psihologe, radne terapeute, okupacione terapeute, art terapeute itd., stomatologe, ljekarnike, dakle ljude iz medicinske struke koji provode palijativnu medicinu. I dakle, govorimo o tim 70. godinama, dakle polako se razvija nova specijalizacija, subspecijalizacija, dakle palijativne medicine, koja je danas u brojnim zemljama u svijetu registrirana specijalizacija ili subspecijalizacija. Obzirom da ste vi, evo, kolege liječnici, kako to izgleda kao specijalizacija? Dakle, donedavno je to često bila subspecijalizacija od 2 godine ili ovisno o zemljama samostalno. Ako govorimo o zemljama Europske unije, gdje smo harmonizirali programe, dakle, najčešće zadnjih godina imamo 3+2 program. Dakle, prve 3 godine su nekakve ili interne ili neurologije ili anesteziologije, dakle imaju korijen iz koje ide kasnije se, a onda zadnje 2 godine je palijativna medicina. Dakle, tako da je zadnjih godina svjedočimo nekoj novoj generaciji specijalista palijativne medicine koji imaju taj program 3+2, a imamo i stare specijaliste palijative koji su imali neke druge programe, kao i u našoj zemlji. Jel? Ali samo da znate, dakle, legitimna, registrirana specijalizacija koja jako dugo traje i koja je teška specijalizacija jer obuhvaća skrb o takvim pacijentima. E sad, ako znamo da se ona provodi, dakle, još ćemo o tome malo govoriti, već zadnjih 50 godina, dakle, u hospicima, u bolnicama, govorit ćemo gdje još, postavlja se, dakle, pitanje točno koji su to pacijenti. Pa samo da to malo ponovimo, znači, pacijenti koji imaju neizlječive bolesti sa očekivanim smrtonosnim ishodom. Dakle, neizlječiva bolest je i nekakav teži dijabetes ili nekakve psihičke bolesti teže, ali ne očekujemo smrtonosni ishod skori, nekakvih idućih mjeseci ili godina, tako da oni ne pripadaju palijativnoj medicini. Ali koje su to bolesti, dakle, gdje ipak očekujemo smrtonosni ishod? Prije svega, krenulo se, dakle, od onkoloških bolesti, ali naravno ne svih, nego od uznapredovalih onkoloških bolesti, dakle metastatskih, gdje nekako po tijeku bolesti očekujemo da pacijent ima očekivano trajanje života od par mjeseci ili možda godinu, dvije, ili da je primarno sijelo raka takvo da nemamo još uvijek lijeka. Tako da i danas imamo neke onkološke bolesti gdje već u startu znamo da je prognoza vrlo loša, ali razvojem onkologije imamo jako puno pacijenata gdje bi još prije par godina očekivali da će umrijeti, a danas znamo da će živjeti i žive godinama. Tako da se u tom dijelu zadnjih 50 godina mijenjaju kriteriji za palijativnu medicinu ovih bolesnika. Međutim, onkološki bolesnici koji su u početku razvoja palijativne medicine činili 60, 70, 80% bolesnika na tim odjelima i u hospicima, danas taj posto jako pada jer počinju dominirati druge bolesti. Tako sve više dominiraju neurološke bolesti, jer tu imamo bolesnike gdje imamo bolest sa lošom prognozom. Očekivano trajanje života je, dakle, da će pacijent, nažalost, umrijeti. Živjet će nekoliko mjeseci ili godina, ali ishod je, nemamo još uvijek lijeka. Tu prije svega mislim na ALS, na amiotrofičnu lateralnu sklerozu, na nekakve uznapredovale i loše, brzo progresivne pacijente s multiplom sklerozom, Parkinsonovom bolesti. I nažalost, danas sve više u palijativu ulaze i oboljeli od raznih vrsta demencija, osobito uznapredovalih vrsta demencija, jer tu isto još uvijek nemamo lijeka. I kad imamo nekakav viši stupanj demencije, Alzheimerove, mi znamo da će taj pacijent umrijeti. Imamo nekakve skale koliko i kada, ali još uvijek nemamo lijeka.
Zatim su tu pacijenti iz interne medicine, gdje također očekujemo smrtonosni ishod. Dakle, pacijenti s nekakvim kroničnim zatenjem srca, kroničnim teškim zatenjima jetre, bubrega. Naravno, dakle, mi tu transplantacijska medicina je omogućila da će jedan dio tih pacijenata preći iz palijativne medicine u kurativnu medicinu i dobiti novi život uspješnom transplantacijom. Dakle, donedavno je bilo nezamislivo napraviti transplantaciju pluća koja se sad već provodi. Dakle, sad već imamo i prve primjere umjetnog srca, a transplantacija srca, dakle, se već obavlja. Hrvatska je jedna od zemalja u svijetu među prvima za transplantacije nekih organa, jel? Ali jedan dio bolesnika imaju zbog komorbiditeta, zbog dobi, zbog niza faktora, nisu kandidati za transplantaciju i oni pripadaju, dakle, ili ju neće dočekati palijativnoj medicini. Još jedna bitna poruka. Dakle, to su pacijenti svih dobi. Nemojte miješati gerijatriju sa palijativnom medicinom, što smo vidjeli kao veliku grešku. Dakle, imamo jako puno starih osoba koji su zdrave i imamo gerijatriju kao posebnu specijalizaciju. Mi smo, nažalost, zemlja i regija koja je, i kad smo pristupali Europskoj uniji, najveće kritike imala da smo zemlja koja nema palijativnu medicinu i gerijatriju, koji su najpropulzivnije specijalizacije u Europskoj uniji. Jer populacija Europe stari, a mi te dvije specijalizacije nismo imali i još uvijek ih nemamo. Tek smo krenuli sa gerijatrijom, a palijativna medicina još uvijek nije specijalizacija u nijednoj od zemalja bivše Jugoslavije. Znači, ono što, dakle, da imamo jednako tako, nažalost, najmanju djecu i ljude svih dobi koji trebaju palijativnu medicinu. Dakle, ne ju miješati s gerijatrijom i ne ju povezivati samo sa onkološkim pacijentima. Nažalost, imamo dosta djece koje oboljevaju od onkoloških ili ovih drugih neuroloških bolesti i imamo, kao što sam rekla, sve više djece koje prežive, dakle, ono što djeca prije ne bi preživjela, dakle, u trudnoći te multiple malformacije, ali onda nakon poroda, dakle, jedan dio te djece imaju lošu prognozu i trebaju palijativnu medicinu. Kad sad znamo koji su to pacijenti, zaboravila sam reći, odnosno ponoviti i njihove obitelji. Dakle, palijativna medicina od samog početka kaže pacijent i obitelj, uvijek. Jer čim imamo bolesnika sa uznapredovalim rakom i čim imamo nekakvo dijete sa nekakvom teškom neurološkom bolesti, dakle, ajmo reći da boluje cijela obitelj. Ono što bih htjela odmah naglasiti, ti koncepti palijativne medicine, dakle, biološko, psihološko, socijalno i duhovno i obitelj, danas se 2021. godine, odnosno zadnjih godina, vraćaju u cijelu medicinu. I mi zapravo svjedočimo da ono što je Cicely Saunders počela 70. godina, sada u novom mileniju cijela medicina vraća to u cijelu medicinu. Tako da jako puno imamo radova i jako puno spoznaja da ono što je palijativna medicina razvila zadnjih 50 godina se sad vraća u cijelu medicinu. Dakle, između ostalog obitelj. Dakle, skrbiti o cijeloj obitelji, skrbiti, dakle, obuhvaća osobe svih dobi. To smo sad rekli, jel? I sad se postavlja pitanje, dobro, ako sam ja specijalist palijativne medicine i imam na odjelu pacijenta koji ima uznapredovali rak, pored njega pacijenta sa ALS-om, a tu imam nekakvo dijete koje ima isto tako uznapredovalo nekakvu bolest i očekivano je loš ishod, a onda imamo osobu s nekakvom srčanim zatajenjem, a što ja onda kao liječnik radim? Dakle, koje su to vještine koje ja kao liječnik moram imati i po čemu se ja razlikujem od onkologa, psihijatra, anesteziologa ako se bavim palijativnom medicinom, jel? Prvo, što je isto jedna velika poruka, ja kao liječnik u palijativnoj medicini moram promijeniti mindset, a to je da radim u multidisciplinarnom, odnosno interdisciplinarnom palijativnom timu. Postoji razlika između pojma multidisciplinarni i interdisciplinarni. Pojam multidisciplinarni obuhvaća istu struku, recimo liječničku, ali više disciplina. Dakle, ja koja radim sa onkologom, anesteziologom, ali svi smo liječnici, a interdisciplinarni obuhvaća da ja radim sa socijalnim radnikom, psihologom, dakle, stomatologom, ljekarnikom, dakle, volonterima, radnim terapeutom, medicinskim sestrama
i tako dalje. Znači, u palijativnoj medicini ja kao liječnik uvijek radim u interdisciplinarnom timu. Dakle, sa mnom su minimalno medicinska sestra, socijalni radnik i psiholog. Kao totalni minimum da bi mogli obuhvatiti simptome, a onda tu idu duhovnik, fizioterapeuti, radni terapeuti, stomatologi, ljekarnici, art terapeuti, volonteri i članovi obitelji. Jel? Dakle, prije svega učim raditi u timu. I to je ovo o čemu ćemo vam kasnije govoriti vezano uz komunikaciju. Jel? Druga stvar, ja tim pacijentima i članovima obitelji moram učiniti kvalitetu života najboljom mogućom. A kako ćemo pomoći bolesniku koji recimo ima uznapredovali rak? Tako, za početak, da mu moramo ublažiti, kontrolirati, dakle ublažiti ili potpuno, dakle, da nestanu brojni simptomi. Dakle, palijativna medicina se bavi kontrolom simptoma. Dakle, zamislimo nekog pacijenta sa uznapredovalim, pacijenti su s uznapredovalim rakom dojke, koji je metastazirao u pluća i u jetru, što imamo jako puno takvih slučajeva, koja često i u mojoj ambulanti je to dob od 40 do 50 godina najčešće, znači imaju obitelj, djecu. Dakle, prije svega takvoj osobi gdje je prognoza loša, ona još uvijek prima kemoterapiju, radioterapiju, dakle nismo stali s aktivnim liječenjem. Ali mi joj moramo pomoći kao ljudi u palijativnoj medicini, moramo joj pomoći ublažiti fizičke simptome. Dakle, mi moramo znati kako da ta osoba ne povraća, nema mučninu, nema obstipaciju, nema kaheksiju, nema anoreksiju, dakle da nema proljeve. Dakle, mi moramo imati vještine medicinske, znati što ću ja propisati toj pacijentici da ona nema te simptome ili da su oni ublaženi. Drugo, da nema boli. Dakle, moramo fenomenalno znati liječiti bol i ono što je poruka danas to je da se više od 90% boli može rješavati peroralno. Dakle, kombinacijom lijekova, ali ja moram jako dobro znati kako ću kombinirati lijekove kod te osobe za metastatsku bol, da li je ona nociceptivna, neuropatska, da li je ona psihološka, dakle da tu osobu ne boli. Zatim moram rješavati umor teškog bolesnika, što je jako teško. Dakle, kako rješavati onaj umor teškog bolesnika da on ne bude potpuno u krevetu, bez energije. Takva jedna pacijentica će imati dispneju zbog metastaza u plućima, teško će disati. Znači, kako možemo rješavati otežano disanje. Kako ćemo rješavati kod nje, dakle, u jednom trenutku ako se dogodi inkontinencija, ako se dogodi dekubitus jer leži, ako se dogodi anemija, jer imat ćemo problema s anemijom, ako se dogodi infekcija, ako se dogodi septičko stanje. Dakle, to su samo neki od fizičkih simptoma koje sam nabrojala. Zatim idemo na psihičke simptome. Takva jedna osoba, kažem, uzela sam primjer jedne pacijentice sa uznapredovalim rakom dojke, s metastazama, i tekako ima psihičke probleme. Dakle, ima često puta tjeskobu, depresiju, ponekad i suicidalne ideje, želju za ranijom smrti, istovremeno niz, dakle, nekakvih problema koji mogu ići do delirija, uzrokovanih lijekovima, uzrokovanih manjkom kisika. Dakle, možemo imati osoba koja je stara da ima i simptome demencije. Dakle, cijelu psihijatriju, o čem ćemo još kasnije govoriti, naš je zadatak da tih simptoma nema ili da su ublaženi. Zatim imamo socijalne simptome. Dakle, takva osoba je, čim je dobila bolest, prestala raditi ako je bolest uznapredovala. Ima puno manje prihode, treba plaćati neke lijekove, treba reći svojoj djeci od čega boluje, treba se oprostiti ili razgovarati s partnerom ili je samohrana majka, pa ne zna tko će brinuti o djeci. Milioni socijalnih problema i imamo niz duhovnih problema. Znači, duhovnost nemojte ju povezivati ili poistovjećivati samo sa religioznošću. Imamo puno ljudi koji nisu religiozni, nisu praktični vjernici, vrlo su produhovljeni i obrnuto. Dakle, duhovnost je vezana uz smisao postojanja, uz nekakve moralne vrijednosti, uz ono pitanje od kud dolazim i kamo idem, uz pitanje je li moj život imao smisla, ali onda i uz pitanja zašto mi se ovo dogodilo, zašto moje dijete je dobilo sarkom,
koja je poanta svega ovoga i što će biti kad umrem. Dakle, te sve simptome pacijenti itekako imaju, svi ti pacijenti koji obole od teških i neizlječivih bolesti, a zadaća je ovog dijela medicine da te simptome ublaži, da tih simptoma nema i da osoba što mirnije, što kvalitetnije, što spokojnije, ali medicinski liječena, dočeka kraj života. Palijativna medicina time nestaje. Dakle, i proteže se sve do kraja žalovanja nakon smrti bolesnika. Dakle, da rezimiramo, kreće od dijagnoze uz napredovale bolesti i traje do razdoblja žalovanja nakon smrti bolesnika, vrlo često godinama. Zato ju nemojte poistovjećivati sa terminalnom skrbi i Europska unija je preporučila u bijeloj knjizi, koju svi možete naći na internetu, dakle bijela knjiga o standardima za palijativnu skrb u Europskoj uniji. Dakle, nemojte baš koristiti riječ terminalni, inače jer ne znamo često kad je neko baš terminalni, a osobito ne u palijativi. Dakle, ona kreće od dijagnoze i završava ono što je razdobljem žalovanja nakon smrti bolesnika. Uvijek obuhvaća obitelj i zato ju ne mogu provoditi samo ja kao liječnik, niti vi sami, treba nam tim. Postavlja se pitanje, naravno da bi mogli kontrolirati simptome, o čem ćemo kasnije govoriti, bitna je jako komunikacija i bitna je psihološka potpora. Ono što je bitno, gdje ćemo to provoditi danas. Dakle, ako smo krenuli 74. godine ili 66. s nekakvim prvim modernim hospicijem ili prvim modernim bolničkim odjelom, onda danas je ta grana medicine eksplodirala u smislu mjesta jer imamo jako puno pacijenata koji trebaju palijativnu medicinu. Dakle, nema razine skrbi gdje ne treba palijativna medicina. Ona se provodi u svijetu na svim razinama zdravstvene zaštite jer svugdje imamo takve pacijente. Gdje god imamo pacijente koji imaju neizlječivu bolest s lošom prognozom, trebamo palijativnu medicinu. Što to znači u praksi? To znači, ako govorimo o Hrvatskoj, da bi onda sigurno treba na primarnoj razini palijativna medicina u domu zdravlja, jer mi smo zemlja koja ima domove zdravlja. Zemlje koje nemaju domove zdravlja to moraju drugačije riješiti. Tako da mi imamo mogućnost ambulanti za palijativnu medicinu u domu zdravlja plus mobilni palijativni tim koji ide u kuće bolesnika. Znači, ako sad znamo koje pacijente obuhvaća palijativna medicina i da skrbimo uvijek o obitelji, tko ju provodi, postavlja se pitanje gdje je to danas, gdje se ona provodi. Dakle, gdje god imamo takve pacijente, trebamo i palijativnu medicinu i ona se provodi u svijetu, a u Hrvatskoj već zadnjih 10 godina idemo dobrim putem na svim razinama zdravstvene zaštite. Dakle, palijativna medicina ovisi o povijesti zdravstvenog sustava neke zemlje i zato svaka zemlja mora palijativnu medicinu inkorporirati sukladno svojoj tradiciji i svom zdravstvenom sustavu. Dakle, ako govorimo o Hrvatskoj, pa rekla bih i zemljama regije, jer nekako smo imali smo isti zdravstveni sustav dok smo bili u bivšoj zemlji. Dakle, mi imamo primarno, sekundarnu i tercijarnu razinu zdravstvene zaštite i palijativna medicina mora biti inkorporirana na sve 3 razine. Dakle, kad govorimo o te 3 razine, ako govorimo o primarnoj razini zdravstvene zaštite, palijativna medicina mora biti na primarnoj razini zdravstvene zaštite. Tu imamo jako puno pacijenata, pogotovo u njihovim kućama. Dakle, to organiziramo kroz domove zdravlja u našoj zemlji, s tim da smo krenuli s mobilnim palijativnim timovima, sa medicinskom sestrom i liječnikom minimalno, ali u puno gradova, odnosno domova zdravlja, već imamo puno veći tim koji idu u kuće bolesnika i omogućili smo zadnjim strateškim planom i otvaranje ambulanti za palijativnu skrb u domu zdravlja, a neki domovi zdravlja, na primjer Dom zdravlja Zagreb centar, već je uveo i savjetovalište za palijativnu medicinu, za psihološku pomoć i savjetovalište za žalovanje. Dakle, osoba koje pripadaju palijativnoj medicini, odnosno članovima obitelji. Dakle, ono što imamo uz primarnoj zaštiti, uz mobilne timove i ambulante, u svakom slučaju razvijaju se zasebne ustanove za palijativnu medicinu. U Hrvatskoj se one po zakonu još ne zovu hospiciji, ali zapravo to je hospicij. I takva jedna ustanova za palijativnu medicinu, najljepša, najbolji primjer koji slavi već više godina postojanja je
hospicij Marije Krucifikse Kozulić u Rijeci. I sad je završna faza pred otvaranjem hospicija u Puli. Mi također na primarnoj razini, odnosno u zajednici, trebamo razvijati palijativnu medicinu i pri domovima za stare i nemoćne. I gdje god, dakle, imamo pacijente koji imaju teške neizlječive bolesti, moramo im to biti dostupno, tako da se razvija model stacionara pri domovima zdravlja i sl. Što se tiče sekundarne razine zdravstvene zaštite, tu prvenstveno mislim o općim bolnicama. Dakle, u općim bolnicama imamo dvije mogućnosti, a neke bolnice imaju obje. Jedna je, dakle, formirati bolnički palijativni tim, dakle, jedan interdisciplinarni tim koji će u bolnici obilaziti bolesnike koji trebaju palijativnu medicinu i članove obitelji, a drugo je stvarati bolničke palijativne odjele. Dakle, vrlo velika napomena je da palijativnu medicinu u bolnicama ne čine kreveti, nego i čine dobro organizirana palijativna medicina koja se može provoditi bilo putem tima, bilo putem zasebnih odjela. Ali ako je to odjel palijativne medicine, onda on mora biti arhitektonski, kadrovski, financijski, zasebna jedinica u kojoj se skrbi o takvim pacijentima. Mi u Hrvatskoj na sreću imamo sve više primjera odličnih odjela palijativne medicine. Spomenula bih Dubrovnik, Našice, Novi Marof i niz drugih odjela palijativne medicine koji zapravo već rade sve bolje i sve kvalitetnije. Treća razina je tercijarna razina zdravstvene zaštite, ona obuhvaća kliničke bolničke centre. Nažalost, u Hrvatskoj tek od 2019. je zakon omogućio uvođenje palijativne medicine u te kliničke bolničke centre i tek smo tu u nekakvim počecima, ali tu imamo jako velik broj bolesnika jer je recimo u Hrvatskoj klinika za tumore i dakle svi ti centri gdje su zapravo ti teški bolesnici često su u kliničkim bolničkim centrima i mi polako moramo, to jest brzo uvoditi bolničke palijativne timove u kliničke bolničke centre i zasebne odjele palijativne medicine i tamo. Kada to sve napravimo u jednoj zemlji, tada imamo zapravo sustav povezivanja o kojem je nas učio davno i profesor Đorđevića i mene, profesor Paul Gler prije više od 12 godina. Dakle, a to je kad se stvara, dakle, model palijativne medicine jedne zajednice, bez obzira da li je to grad Zagreb, Republika Hrvatska, neka druga zemlja, onda se mora napraviti, dakle, jedan model u kojem će pacijent kružiti ovisno tome kakva mu podrška treba. Dakle, pacijent koji, kao što sam rekla, na primjer, ima uznapredovali rak, će od dijagnoze pa do svoje smrti, a onda obitelj u razdoblju žalovanja, trebati pomoć i u domu zdravlja, i u bolnici, i u kliničkom bolničkom centru, gdje god on boravi, u domu za starije i nemoćne, moramo biti pružena stručna palijativna medicina. Zbog toga bih nekako zaključila da je svaka zemlja kroz svoju povijest razvijala svoj model palijativne medicine, kao i svoj model psihijatrije ili ginekologije ili onkologije i druge nekog dijela medicine. I da je naravno to ovisilo, kao što sam rekla, o tradiciji i o nekakvom strateškom planu. U tom kontekstu, kao primjer Hrvatske, navela bih da je nakon puno godina lutanja, jer je Hrvatsko društvo za palijativnu medicinu, koje se prije zvalo Hrvatsko društvo za hospicij i palijativnu skrb, osnovano još 1994. godine, a tek 2011. godine je promijenjen Zakon o zdravstvenoj zaštiti koji je omogućio uvođenje palijativne medicine. Mislim da je velik korak bio stvaranje CEPAMET-a, dakle pri Medicinskom fakultetu u Zagrebu, gdje je prvi predsjednik bio profesor Veljko Đorđević, dakle gdje smo stvorili jedno edukacijsko mjesto u Zagrebu, u srcu Medicinskog fakulteta i počeli educirati ljudi iz cijele Hrvatske. Do danas je educirano preko 2000 osoba, jedan dio njih već radi u palijativnoj medicini i Hrvatska je krenula sa sa nacionalnom strategijom palijativne medicine koja je bila 2014-2017. Nakon toga strateški plan 2017-2020 i sad krećemo s trećim planom 2021-2025. Kroz ove godine Hrvatska je napravila do danas oko 350 palijativnih postelja u odjelima palijativne skrbi u bolnicama i oko 50 mobilnih palijativnih timova, educirala oko 2000 osoba, razvila gotovo 100-tinjak posudionica pomagala, uključila volontere.
Dakle, idemo nekakvim putem u kojem još uvijek kasnimo, bitno kasnimo za Europskom unijom, bitno kasnimo, neću ni spominjati Kanadu, Ameriku, Australiju, jel? Ali prve korake smo važne napravili. Bitno kasnimo jer nemamo subspecijalizaciju niti specijalizaciju, apsolutno nemamo dovoljno još ustanova, ali smo krenuli. I taj kotač se više neće zaustaviti jer je jednostavno osoba sve više. Zaključila bih još sa zadnjom rečenicom, a to je da je palijativna medicina zasebna disciplina i ljudi koji rade u njoj rade to na specijalističkoj razini. Dakle, kada neko radi u mobilnom timu, u domu zdravlja ili na odjelu, onda je to palijativna medicina na specijalističkoj razini. Ali neovisno o tome, svaki zdravstveni profesionalac u medicini mora znati palijativnu medicinu na općoj razini. Zbog toga bez dobre edukacije nema implementacije i zato je prvi korak u komunikaciji, prvi korak u svemu edukacija, o čemu ću vam govoriti u nastavku koji slijedi. Kad smo negdje 2009. godine, a to je bilo već negdje 15 godina nakon što se počelo u Hrvatskoj govoriti o palijativnoj medicini i palijativnom pristupu, odlučili da senzibiliziramo hrvatsku javnost da prihvati palijativnu medicinu kao dio medicine. To nije samo predmet, to je jedan ogromno područje koje će iz godine u godinu sve više i više rasti, ali do tada je bilo zanemareno u našoj medicini. Ne samo u našoj medicini, nego u javnosti se nije mnogo znalo. Profesionalci nisu mnogo znali, a u edukaciji gotovo da i nije bila prisutna. I tada su neki ljudi mislili, mi smo psihijatri, mi nismo kirurzi. Kirurzi imaju skalpel kojim rade. Mi upotrebljavamo riječi, mi lijepo govorimo hrvatski jezik, mi znamo mnoge psihoterapijske tehnike i onda smo mi zapravo već samim tim predodređeni da budemo dobri komunikatori. Ipak shvatili smo da je psihoterapija nešto drugo u odnosu na komunikaciju u medicini. Da bismo naučili, otišli smo u svijet da vidimo kako drugi rade. Do tada smo govorili da u svijetu postoje velike transkulturalne razlike, pa zbog toga ne možemo na jedinstveni način podučavati, niti na jedinstveni način prihvatiti cjelokupnu medicinu, a osobito palijativnu. I tada smo zapravo shvatili da smo mi u zaostatku za razvijenim zemljama dugi niz godina. Mi smo tada govorili o anamnezi, osobnoj, obiteljskoj itd., a cijeli svijet je već tada prihvatio medicinski intervju, jedinstveni medicinski intervju koji se primjenjivao i u Sjevernoj Americi, Južnoj Americi, Zapadnoj Europi, Australiji, Aziji itd. Ma što se zapravo u svijetu dogodilo? Globalizacija je na neki način povezala cijeli svijet i edukacija je postala, usudio bih se reći, gotovo jedinstvena u cijelom svijetu, a mi smo u to vrijeme nekako kaskali za razvijenim zemljama. I nakon što smo otišli u svijet, shvatili smo da ne možemo implementirati palijativnu medicinu u hrvatski zdravstveni sustav ukoliko nešto ne promijenimo. I tada smo odlučili, prvo ćemo educirati da bismo mogli implementirati. Dakle, nema implementacije nečega novog u zdravstveni sustav ukoliko dobro ne educiramo. I tada smo krenuli sa edukacijom javnosti, cijeli broj novinskih napisa, radijskih emisija, televizijskih emisija itd. I tek tada se zapravo vidjelo da i profesionalci sa mnogo skepse, sa mnogo straha i sa još više neznanja govore o palijativnoj medicini. Ja se sjećam i tih vremena kad mi je jedna zamjenica ministra zdravstva rekla: profesore Đorđeviću, pa zar mislite da ćemo se mi baviti demencijama? Ja kažem, a ko će se baviti ukoliko se mi ne budemo bavili dementnima? Ista stvar se odnosila i na one koji boluju od metastatskih bolesti, onkoloških bolesti, na način
kirurzi su svoje učinili i onda kažu mi smo svoje odradili, a sad možete svog oca ili svoju majku odvesti doma ili negdje na kemoterapiju dogovoriti sa onkolozima itd. itd. Dakle, obitelj, pojedinac, a osobito oboljeli pojedinac, bio je izložen čitavom nizu nedoumica, ne zbog toga što ljudi nisu htjeli pomoći, nego sustav nije funkcionirao. Sad, da bismo unaprijedili sustav, trebalo je učiniti te neke prve korake. Ti prvi koraci su bili najprvo senzibilizirati javnost, senzibilizirati struku, struci ponuditi što da uči i kako da uči. I bilo je to vrijeme kad smo radili prve tečajeve trajnog usavršavanja pri Medicinskom fakultetu Sveučilišta u Zagrebu, osnove palijativne medicine, psihološko-psihijatrijski aspekti, komunikacijske vještine itd. itd. I onda smo zapravo shvatili da palijativna medicina nije predmet. Palijativna medicina je 1/3, ako ne i više, cjelokupne medicine i zato treba biti podučavanje organizirano ne unutar jednog predmeta, nego unutar cjelokupne medicine. Čak bih se usudio reći da učeći od drugih u svijetu, učeći od najboljih, došli smo nekako do spoznaje da u podučavanju i u senzibiliziranju javnosti bi bilo dobro uključiti i umjetnost. Zašto umjetnost? Zbog toga što naši ljudi jako vole kulturu, jako vole komunicirati, jako vole odlaziti u kazalište, jako vole gledati filmove, provode veliki dio vremena pred televizorom i tada smo snimili veliki broj i kratkih filmova, dokumentarnih filmova, video uradaka sa pravim pacijentima, sa članovima obitelji, sa profesionalcima, ali bih se usudio reći da je to bio jedan kanal kojim smo krenuli u jednu sveobuhvatnu edukaciju na najširem društvenom planu. Bez ove promjene, bez senzibilizacije javnosti i profesije, mislim da u svemu tome ne bismo uspjeli. Čak što više, podigle bi se cijele barijere oko palijativne medicine i taj bi proces bio nezaustavljen, ali barem na neki način usporen. I sad se dogodilo da u edukativnom smislu imamo u dodiplomskoj nastavi predmet koji je na 6. godini, da imamo cijeli niz poslijediplomskih tečajeva, da smo interdisciplinarno uključili sve moguće discipline, pa i volontere, da se bave palijativnom medicinom, ali ono gdje smo opet napravili iskorak da smo edukaciju sveli na medicinski fakultet, tako da na medicinskom fakultetu edukaciju zajedno završavaju liječnici, medicinske sestre, psiholozi, socijalni radnici, duhovnici, volonteri itd. itd. Prema tome, kako ćemo interdisciplinarno raditi ili kako ćemo znati što ćemo od koga očekivati ili dobiti u radu sa palijativnim bolesnikom i sa članovima njegove obitelji ukoliko se zajedno ne educiramo. Krenuvši na ovaj način, uključujući i veliki broj umjetnika, mi smo napravili u posljednjih 10 godina u podučavanju takav iskorak da i danas kad odemo u svijet vidimo zapravo da smo negdje od ljudi koji su bili daleko ispred nas učili u podučavanju, a da smo danas naš model podučavanja do te mjere razvili da nam se dive i u zemljama koje su krenule daleko prije nas. Ono što bih volio da upamtimo, kad kažem uključivanje umjetnosti, to je značilo da smo mi 3 zagrebačke akademije pri sveučilištu zajedno sa medicinskim fakultetom uključili u ovaj proces edukacije u palijativnoj medicini. Nikad neću zaboraviti situaciju kad smo izdali grafičku mapu bol na osnovu istinitih priča pacijenata, članova obitelji, profesionalaca koji su liječili svoje pacijente. 12 priča dobili smo od 12
najrenomiranijih hrvatskih umjetnika, slikara, grafičara, skulptora, njihove grafičke listove. I kad smo pozvali na jednom svjetskom kongresu osobe da odaberu uz koju priču ide koji grafički list, iznenadili biste se kad bi čuli da smo se negdje u 90% slučajeva negdje podudarali. Grafička mapa Bol, proizvedena na našem sveučilištu od naših umjetnika, priče naših pacijenata i profesionalaca, obišla je cijeli svijet. I nije bilo gotovo početka nekog kongresa gdje nije bila izložena naša grafička mapa Bol. S druge strane, povezali smo se sa St. Mary's sveučilištem u Londonu i upoznali redatelja Trevora Walkera, čovjeka koji je napravio prvu jednu umjetničku predstavu Cancer Tales, priče o raku, gdje su razlomili predstavu, dakle takozvani verbatim teatar, istinite priče pacijenata i istinite reakcije na ono što mi kao liječnici ili zdravstveni profesionalci govorimo. Predstava koja je obišla svijet, ali preko interneta bila globalno prihvaćena, ali onda su išla objašnjenja za novinare, objašnjenja za članove obitelji, objašnjenja za zdravstvene profesionalce, objašnjenja za opću populaciju. Kako komunicirati, kako razgovarati, koje su to riječi koje ubijaju. Ubija vas skalpel, ali vas može ubiti i kriva riječ, ono nešto što u komunikaciji treba paziti da nam se ne bi događala. I predstava Priča o raku prikazana je ovdje kod nas u tjednu palijative koju smo organizirali. Došli su engleski umjetnici, izvedena je u Rovinju, o njoj se mjesecima govorilo i upravo te godine kad smo napravili tjedan palijative u Hrvatskoj, još Hrvatska nije bila u Europskoj uniji, mi smo dobili nagradu Europske unije za organizirani tjedan palijative u Hrvatskoj. Nije bilo lako. Uvesti komunikaciju u edukaciju je išlo relativno sporo. Zbog toga što je 20. stoljeće bilo vrijeme subspecijalizacija i onda se svaka struka još podijelila na subspecijalističke struke. Kad se podijelila na subspecijalističke struke, onda smo mi zapravo dobili neke veličine koje su mislile da su u svemu veličine. I upravo taj neki naš narcistički poriv iznutra nije dozvolio da jedni od drugih učimo. Nismo mogli priznati da nešto ne znamo. I tada, a to vam moram javno reći, najopasniji su oni liječnici koji misle da znaju, ne znaju, a nisu spremni učiti. I to je najveći naš doprinos da smo u tom procesu, što nije događaj, nego zaista proces, jer događaja u životu je premalo, a sve je proces, doveli smo do toga da su profesionalci iz svih struka počeli učiti o palijativnoj medicini, da su prihvatili palijativnu medicinu i da su postali svjesni koliko će nam palijativna medicina trebati u budućnosti. Mi smo u komunikaciji prihvatili kao Hrvatska jedan model medicinskog intervjua Calgary i Cambridge koji je prihvaćen u cijelom svijetu. Ali trebalo se dogovoriti koje ćemo protokole prihvatiti za saopćavanje loših vijesti, kako saopćiti lošu vijest, kako se suočiti sa saopćavanjem, kako emocionalno to prihvatiti. Znate, već dugi niz godina, nekoliko stoljeća, valjda vrijedi ona izreka, otprilike glasi, samo neke bolesnike možemo izliječiti, veliki broj možemo liječiti, ali svima možemo pružiti nadu. I upravo na toj rečenici svima možemo pružiti nadu razvijala se palijativna medicina i palijativna skrb, što će reći nikada u medicini nema ništa se ne može učiniti. Uvijek se nešto može učiniti i upravo na tom jednom humanističkom, moralnom
principu rasla je i danas raste u Hrvatskoj palijativna medicina iz dana u dan. Mi smo na neki način pokretači i komunikacijskih vještina, i Centra za palijativnu medicinu, medicinsku etiku i komunikacijske vještine. Mi smo educirali, kao što ste čuli od profesorice Braš, preko 2000 profesionalaca. Mi educiramo veliki broj studenata. Izdali smo preko 10 knjiga upravo prije nekoliko tjedana i zajedno sa svojim studentima i sa pacijentima knjigu Ostani uz mene. Učinili smo taj jedan iskorak do koga sigurno ne bi došlo da nismo imali mogućnost educiranja pri sveučilišnom centru kao što je Medicinski fakultet i sveučilište u Zagrebu. Prije nekoliko dana vratili smo se sa velikog, usudio bih se reći, studijskog boravka po Europi i kad smo se uspoređivali sa zemljama koje su krenule prije nas i koje su učinile mnogo više u praktičnom smislu realizacije programa, iznenadili smo se kad smo shvatili zapravo da je naš edukacijski model, da je naš model podučavanja iznad svih, ne ocjenivši sebe, nego čuvši ocjenu i evaluaciju onih koji dugi niz godina u ovome sudjeluju. I za kraj, svi mi, bez obzira kojom se strukom u medicini bavimo, dio smo i trebamo biti dio palijativnog tima. Bez obzira da li će to biti na primarnoj, sekundarnoj, tercijalnoj razini, jer svatko od nas svojim znanjem i umjećem moći će pružiti osobama koje su najpotrebitije pomoć i dostojanstveni odlazak sa ovoga svijeta, a obiteljima pomoći da prebrode procese žalovanja i da taj gubitak bude zapravo novi početak i da nitko nema krivnju da se nije oprostio, da se dostojanstveno nije oprostio i da nije učinio sve za osobu koja boluje. A završit ću rečenicom koju su mnogi naši studenti ispisali u posljednjoj knjizi koju smo objavili. Palijativni bolesnici su još uvijek često nevidljivi ljudi. Palijativni bolesnici su oni koji žive tu zajedno sa nama, bez obzira da li su članovi naše obitelji ili su naši susjedi. I zato svi mi koji se bavimo medicinom moramo učiniti upravo taj civilizacijski iskorak da takve osobe dobiju najkvalitetniju skrb pod kraj svoga života, a obitelji pomoć do kakve nisu mogli doći do prije nekoliko godina. Iznenadili biste se i iznenadit ćete se kad budete čitali eseje naših studenata i njihov doživljaj i u ovo vrijeme covida i u ovo vrijeme kad smo radili online, kako su doživljavali upravo taj rad sa palijativnim bolesnicima, jer omogućili smo im da i unatoč tome što nisu bili u direktnom kontaktu mogu iskustveno učiti na osnovu video uradaka koje smo im pripremili. I vezano za komunikaciju, nemojte učiti iz knjiga. Učite iskustveno. Naučite kako se u role-playu igraju uloge, kako se razgovara, kako se emocionalno osjeća i kako možemo u tom dijelu napredovati. Moramo se suočiti sa svojim emocijama, sa svojom empatijom da bismo mogli činiti iskorake. Drugo, kad to nije moguće, onda nikad ne upotrebljavajte u učenju komunikacijskih vještina
realnog, pravog pacijenta, koristite role play, igrajte uloge, jer etički je neprispodobivo da u edukaciji koristimo pacijente. I treće, ono što je za sve nas koji smo nastavnici bitno, svi moraju proći iskustveno učenje, da li kroz role play, da li kroz fishbowl gdje će se raditi role play, ali svi moramo dati svoj feedback, pozitivni feedback na ono što smo vidjeli i što smo u edukaciji prolazili. Bez toga nema zapravo napretka, nema učenja, a tek onda kad se suočimo sa svojim emocijama, kad vidimo kako reagiramo na određenu situaciju, moći ćemo i to poboljšavati, a komunikacijske vještine se mogu učiti, mogu se naučiti. Nitko se ne rađa sa velikim znanjem. Neki su ekstravertirani, neki introvertirani, nekima je teže komunicirati, ali svi možemo naučiti jako dobro komunikacijske vještine. To je nešto što nas akreditira pred pacijentom. I jedna rečenica, kad govorimo o komunikaciji, ljudi misle da je komunikacija govorenje. Govorenje je samo jedan mali dio komunikacije. Drugi dio je neverbalna komunikacija koju pokazujemo. Ali ono što podučavamo je jako dobro naučiti slušati. Jer osoba koja boluje od neizlječive bolesti svakog trenutka osjeća koliko ju slušamo, koliko smo prisutni, koliko je želimo pomoći. I zato mislim da komunikacijske vještine predstavljaju i znanje komunikacijskih vještina jedan od najvažnijih segmenata rada u palijativnoj medicini. Bez obzira da li će to biti slušanje, držanje za ruku, sjedenje uz pacijenta, razgovaranje s njim, ali ono što je najbitnije, da pacijent osjeti da smo tu, da smo uz njega i da mu želimo pomoći u trenucima kad mu je najteže. Dakle, kad smo govorili o nekakvoj općenito čime se bavi palijativna medicina, rekli smo dakle, da se bavi bolesnicima sa neizlječivim bolestima, sa očekivanim smrtonosnim ishodom i članovima njihovih obitelji, da ju pruža multidisciplinarni, interdisciplinarni palijativni tim i da obuhvaća kontrolu simptoma, komunikaciju i psihosocijalnu podršku. Profesor Đorđević vam je govorio o važnosti komunikacije i edukacije, a ja bih sada u ovom nekakvom završnom dijelu usmjerila se više na kontrolu tih psiholoških simptoma i na tu nekakvu psihosocijalnu potporu bolesniku i članovima obitelji. Ipak moram napraviti digresiju da uz te psihološke simptome, ponovno želim ponoviti, imamo jako puno tjelesnih, socijalnih i duhovnih simptoma i da uvijek moramo razmišljati o bolesniku kao osobi i pratiti da li je bilo koji od tih simptoma zapravo koji mu je uzrok. Dakle, vrlo često je uzrok nekakvog psihičkog simptoma, nekakva tjelesni problem i obrnuto. I zato tu moramo promatrati bolesnika kao osobu. Jednako tako, o svakom tjelesnom simptomu, dakle kad bismo sad govorili o nekakvoj problemima vezanim uz hranjenje, dekubitusima, boli i slično, ja ću malo govoriti o boli, naglasila bih da bi za svaki taj dio trebalo zasebno predavanje, jer palijativna medicina je toliko napredovala da mi danas možemo većinu tih tjelesnih simptoma jako dobro ublažiti i to je zapravo zaista danas umijeće medicine. Kako ublažiti dispneju, kako riješiti bol, kako smanjiti mučninu i sl. Ali kada govorimo o ovom psihološkom, malo ću obuhvatiti psihosocioduhovno, ono prvo što bih htjela reći to je da kada imamo bolesnika koji ima tako jednu, dakle, neizlječivu bolest, saznaju za dijagnozu, zna da je prognoza jako loša, da mu je ostalo nekoliko mjeseci, možda i duže, možda i godinu, dvije, ali mu je nekako životni vijek ograničen i uključio se taj životni tajmer sigurno, tada
sa jedne strane, dakle, bolesniku je teško i teško je cijeloj obitelji. I ono što je profesor Đorđević govorio, jako je bitno kako ćemo priopćiti bolesniku vijest. Jako je bitno da nemamo zatajivanje. Da i u našoj sredini smanjujemo posto ljudi gdje ćemo imati taj teret tajne. Dakle, pošteno je reći čovjeku istinu. Nakon toga ta osoba koja je oboljela, ali i obitelji oko nje proživljavaju velike promjene. I netko je bio, ajmo reći, jer jako puno bolesnika je te nekakve srednje dobi. Ja sam rekla, u mojoj ambulanti su to najčešće ljudi koji imaju 40-45 godina, koji su saznali za nekakvu onkološku, neurološku, kardiološku bolest. Dakle, ta osoba će se mijenjati i od nekakve, ajmo reći, još dobro izgledajuće osobe početi gubiti na težini, mijenjat će se njeno lice, imat će izgled patnje, boli i na kraju ćemo imati zapravo jednu potpuno promijenjenu fizički osobu na kraju života i sve te promjene, dakle neko ko nam je bio, ne znam, partner, partnerica, dijete, roditelj, psihički jako utječu naravno na samu osobu, na obitelj i na profesionalce koji rade s njima. I zato bih u startu rekla, kad govorimo o psihosocijalnim aspektima, da moramo razmišljati o bolesniku, o obitelji i o nama koji radimo s njima. Pa ću tako to i podijeliti u ovom izlaganju. Kada govorimo o samom bolesniku, zamislimo kako se osjeća čovjek koji je upravo saznao da ima glioblastom. Ili koji je upravo saznao zato što ima nekakve nejasne bolove u leđima, da su to zapravo metastatski proces nekakvog tumora i da je prognoza jako loša i vjerojatno smrtonosna. Dakle, u tom trenutku uključuje se naravno kod osobe mehanizmi obrane i uključuje se ono što je Elizabeth Kubler-Ross nazvala nekakve faze nošenja sa neizlječivom bolesti. Ona je prolazila, Elizabeth Kubler-Ross je bila poznata psihijatrica koja se priključila odmah hospicijskom pokretu i njene knjige svima preporučujem jer je ona opisala jako puno knjiga o smrti i umiranju i dakle nas psihijatre podučila kako da radimo s pacijentima. Dakle, rekla je pacijenti prolaze razne faze. Ne prolaze svi iste faze istim tempom i neće svi doći do zadnje faze, ali otprilike ih imamo 5. I nemojte ih naučiti kao što sam vidjela da ih neki studenti uče napamet i kažu pacijenti prolaze svi prvo negaciju, pa depresiju, pa cjenkanje, pa onda depresiju, pa prihvaćanje. Ne. Znači, prolaze neke od faza nekim tempom, izmjenjuju se te faze, ali osoba koja sazna za neku lošu vijest najčešće prvo ima neku fazu negacije. Dakle, može to lažna dijagnoza, možda nisu dobro vidjeli, ili doktor je tek rekao nešto, pa čekamo neki tumor je, pa čekamo biopsiju, dakle nekakve negacije, možda ipak saznamo da to nije to i tako dalje. Znači, nakon toga prolazi fazu najčešće ljutnje, dakle nekakve ljutnje, nekakve i agresije verbalne ili unutrašnje agresije, samoagresije, krivnje, jer krivnja je uvijek povezana sa ljutnjom prema sebi. Dakle, prolaze fazu ljutnje, zašto sam pušio u životu, zašto sam imao takve druge loše navike, ko mi je kriv, zašto me doktor ranije nije poslao na neki pregled, ljut sam na Boga, zašto je moje dijete oboljelo. Dakle, nekakve faze ljutnje. Onda prolaze faze ovo što mi zovemo cjenkanja, trgovanja. Ako ja budem išla na ove terapije, ima li doktore šanse da preživim? Ako ja budem pio ove lijekove ili ove čudotvorne tvari, ne znam, znači nekakvo trgovanje, ako budem dobar, ako budem poslušan, ako budem slušala sve savjete, hoću li preživjeti? Dakle, opet je to vezano onda uz komunikaciju liječnika, dakle, gdje je bitno ne davati lažnu nadu, a s druge strane ne ubiti nadu, jel? I to je vještina. Četvrta faza je depresija, dakle, kad osoba prolazi u onu fazu ne vjerujem, znači gotovo je, nema smisla ovo ništa, ali možda će već sutra ponovno ući u fazu ljutnje. Dakle, nemojmo to shvatiti kao redoslijed. Ja bih rekla blago onima, imam takve pacijenata dosta, koji dođu do zadnje faze, a to je faza prihvaćanja. To je ona faza prihvaćam da imam metastatski rak, prihvaćam da imam, ne znam, bolest ALS koja uznapreduje, očekuje me takav ishod i sad ću živjeti. Znači, taj dio prihvaćanja života sa neizlječivom bolesti je, kažem, da je dobro onima koji dođu u mentalno takvo stanje da prihvate svoju bolest, jer zapravo tek tad mogu kvalitetno
ispuniti to vrijeme koje im je preostalo. I to je ono što su nam pacijenti u palijativnoj medicini rekli, da većina njih tek tad vidi koliko je život dragocjen. I ako mi je ostalo tih par mjeseci ili godinu, dvije života, da onda taj život kvalitetno žive. I to je ono što palijativna medicina naglašava, ajmo reći živjeti do kraja, dakle, ali onda pitanje je kvalitetno živjeti, jer tu smo onda mi koji moramo pomoći. Jer kakav je to život ako ćeš povraćati, ako će te boljeti, ako nećeš spavati, ako ćeš imati 35 kila, ako ćeš imati dekubitus i inkontinenciju. I zato mi u medicini moramo to spriječiti, da bi osoba mogla kvalitetno doživjeti te svoje zadnje tjedne i mjesece. Ponovno naglašavam da će jedan dio pacijenta doživjeti zaista i pozitivni preokret, jer će transplantacijom ili nekakvim novim lijekom vratiti se u kurativnu medicinu. Ja vam ne mogu objasniti sreću tih pacijenata, ali i mene kao terapeuta njihovog, kad svjedočim tim situacijama gdje osoba se vratila u život, stvarni život, gdje mi je nedavno pacijentica koja je transplantirala srce u 41. godini rodila svoje prvo dijete. Znači, a bila je već palijativni pacijent. Znači, onaj dio pacijenata, govorim, ovo su faze, psihološke faze nošenja s dijagnozom. Nemojte to miješati sa psihijatrijskim poremećajima. I to je glavna vještina doktora, prepoznati radi li se kod pacijenta o normalnoj psihološkoj reakciji na tešku dijagnozu i na okolnosti, ili se razvio psihijatrijski poremećaj sa svojim promjenama u mozgu. Mi danas u psihijatri znamo gotovo svaki poremećaj, koji su neurotransmiteri u mozgu promijenjeni i tako dalje, koji onda zahtjeva energično psihijatrijsko liječenje. Kada govorimo o tim psihijatrijskim poremećajima, onda se najčešće javlja se poremećaj iz cijele psihijatrije i zapravo ovisno naravno o bolesti u palijativnoj medicini, da li se radi o raku ili o ALS-u. Imamo različite studije koliko bolesnika ima neki psihijatrijski poremećaj, ali otprilike će nažalost barem polovina bolesnika u palijativnoj medicini razviti i psihijatrijski poremećaj koji treba liječiti. Poruka jedna bitna je da je neliječenje psihijatrijskog poremećaja tim pacijentima isto kao da kažemo da im uopće nećemo liječiti bol. Dakle, ako je pacijent razvio depresiju kao bolest, anksiozni poremećaj kao bolest, psihozu kao bolest, nju moramo energično liječiti kao što liječimo bol, kao što liječimo druge simptome, odnosno druge bolesti. I neliječenje je liječnička greška. Pokazalo se da je neliječena depresija jako zbog djelovanja na imunološki endokrini sustav zapravo pogoršava kvalitetu života, ali i prognozu tih bolesnika. I zato, kao što sam već više puta rekla, moramo ju energično liječiti. To je uloga nas, psihijatara. Ja sam psihijatar koji radi u palijativnoj medicini. Znači, vidimo cijeli spektar. Prije svega vidimo najčešće anksiozne poremećaje, depresivne poremećaje, od najblažeg intenziteta do najtežih depresija sa psihotičnim simptomima. Vidimo psihotične poremećaje, vidimo nekad manične epizode, vidimo delirije, vidimo demencije, vidimo suicidalne ideje, vidimo cijelu psihijatriju. I to vidimo kod djece i najstarijih starih. Dakle, ovisi o psihijatrijskim aspektima. Jel? Tako da psihijatar u palijativnoj medicini mora poznavati naravno prije svega dobro opću psihijatriju, ali onda sve što radi prilagoditi bolesniku koji ima neizlječivu tjelesnu bolest. Tako da je liječenje tih bolesnika, što se tiče psihijatrijskog liječenja, prilagođeno i zato psihijatri koji rade u palijativnim timovima moraju imati posebnu edukaciju i prilagoditi cijeli svoj rad takvom pacijentu. Ali prije svega dobro zna cijelu psihijatriju, nažalost i dječju i odraslu, jer imamo bolesnike svih dobi. Što se tiče liječenja, vrlo ukratko, jer to bi zahtijevalo, mi kad imamo naše tečajeve, onda samo psihijatrijski aspekti traju 56 sati. Dakle, mi farmakoterapiju, dakle liječenje našim lijekovima, psihofarmacima, za svaki lijek i za svaki bolest moramo jako paziti da li taj lijek smijemo dati pacijentu koji recimo uznapredovali rak, pa zbog tog prima kemoterapiju i slično, ili ne. Koju dozu, kako prilagoditi dozu, zato što bolesnik ima promijenjene hepatalnu funkciju, renalnu funkciju, jel? I da li uopće ima smisla davati neki lijek, jer neki naši lijekovi tek djeluju za
počinju djelovati za mjesec dana i da li bolesnik uopće će doživjeti to djelovanje lijeka. Jel? S druge strane, ogromno područje psihoterapije u palijativnoj medicini i tu je naša velika i šansa, odnosno prilika pomoći čovjeku, a to je kako psihoterapijom, dakle ne komunikacijom, nego psihoterapijom, znači legitimnim vrstom liječenja, pomoć bolesniku. Što se toga tiče, razvijene su posebne psihoterapijske tehnike za rad s takvim pacijentom, jer kad meni dođe u ordinaciju, ne mogu s njim samo razgovarati. To može i onkolog, to će činiti i onkolog, i anestezilog i ostali. Dakle, zadatak u psihoterapiji je strukturirati seansu na način koji bolesniku odgovara i danas se u palijativnoj medicini uglavnom kombiniraju elementi različitih psihoterapijskih tehnika. Dakle, dio dinamske terapije, neke kognitivno-behavioralne intervencije, dosta egzistencijalističkih elemenata, tako da psihijatri u palijativnoj medicini najčešće u svijetu imaju eklektički pristup. Dakle, nekako su naučili nekoliko vrsta psihoterapija koje primjenjuju. Naravno, na kraju su jako bitne i socioterapijske intervencije, dakle, terapijske zajednice, grupne intervencije, terapija umjetnošću, općenito korištenje umjetnosti, o čemu je govorio profesor Đorđević, znači taj dio je jako moćan. Poruka bitna, možemo jako ublažiti simptome, možemo jako puno simptoma dovesti na minimum ili da je gotovo uopće nema. Iz moje gotovo 20-godišnje prakse mogu reći da je većini pacijenata bilo psihički bolje i da smo se onda i mi puno bolje osjećali jer smo vidjeli da naša struka ublažava simptome. Drugi dio su obitelji. Ne možemo imati pacijenta, a da ne radimo psihijatrijski, psihološki sa obitelji. Moramo prepoznati koji član obitelji je psihološki najvulnerabilniji. Znači, ako imamo roditelja koji boluje malu djecu, koje dijete je pod najvećim rizikom za razvoj nekog psihičkog poremećaja? Da li je neko dijete zapravo se drži vrlo čvrsto, a najkrhkije je? Moramo prevenirati buduće psihičke poremećaje kod obitelji i moramo pripremiti obitelji za to da će član umrijeti. Zato radimo s obitelji dok je pacijent živ, a osobito u vrijeme žalovanja. Onaj treći dio, to smo mi, profesionalci. Dakle, svim trim grupama moramo pružiti psihosocijalnu pomoć. Ukoliko imamo multidisciplinarni, interdisciplinarni palijativni tim, a nemamo psihološke supervizije, taj tim će vjerojatno prije ili kasnije, ali nažalost najčešće već nakon par mjeseci početi izgarati i imat ćemo članove koji će biti u burnoutu, jer se neće moći nositi s time da imaju svakodnevno nekog kojem je umro. Zbog toga je od početka, od uvođenja palijativne medicine kao grane, su psihološke, psihijatrijske supervizije obavezan dio rada u palijativnoj medicini, jer vi morate sa medicinskom sestrom, socijalnim radnikom, psihologom, doktorima, stomatolozima, ljekarnicima, s njima raditi da oni zapravo rade na sebi, da lakše prihvaćaju rad s teškim bolesnicima, da kad im se dogodi nekakva iznenadna smrt ili neka preteška situacija ne izgore i da zapravo svoj posao vole. Ono što radi se, dakle, psihijatrijske supervizije, član tima za kojeg se vidi da je u burnoutu, njega se ponekad izolira malo, prvo se onda s njim malo psihološki radi, a drugo, ponekad se dogovori u bolnici da ga se i rotira na drugi odjel, ako je to potrebno. Ali ono što je vrlo optimistično, nakon 50 godina iskustva, da je baš zbog tih supervizija sve znanstvena istraživanja ukazuju da su palijativni timovi s najmanjim rizikom za burnout, puno manjim psihološkim problemima nego recimo onkološki timovi ili neki timovi u psihijatriji ili neki drugi timovi u medicini, ali to je zato što se u startu od početka razvoja ove grane uvela supervizija. Dakle, čim se uložilo u psihološko zdravlje nas, profesionalaca, naši psihički poremećaji su bili manji. Ja bih spomenula, kolege, da se ne uplašite, ali da je naše zanimanje jedno od 3 zanimanja s najvećim rizikom za psihosomatske bolesti. Dakle, mi sami smo svakodnevno izloženi pacijentima, neovisno da li radimo u palijativi, u onkologiji, u primarnoj, kao obiteljski liječnici. Dakle, mi stalno sebe dajemo i primamo. Danas neuroznanost ukazuje koliko smo izloženi. Mi zapravo, ajmo reći zbog empatije,
izloženi sami izgaranju i psihosomatskim bolestima i zato moramo ulagati puno u svoje zdravlje. Ako igdje se to radi, to je u svijetu palijativnoj medicini. Mi to moramo puno učiniti jer smo zemlja koja je tu tek u začecima. Imamo samo nekoliko psihijatara koji rade u palijativnoj medicini. Imamo stigmu prema palijativnoj medicini. Sa obiteljima smo tek počeli raditi i tu isto rušimo barijere, a sa profesionalcima radimo najmanje. I mislim da u idućem razdoblju to moramo učiniti. Nekako bih završila sa time da nas je rad u pandemiji naučio nekoliko stvari. Rad u pandemiji COVID-a, nekako smo i počeli ovo današnje izlaganje da je prošlo 100 godina od zadnje pandemije. Tad se počela razvijati palijativa i tako dalje, ali je postojala, rekla sam, povijesno tisućama godina. Sad se ponovno imamo pandemiju gdje milioni ljudi oboljevaju i umiru. Današnji dan je nekakvih 185 miliona oboljelih i milioni umrlih. Znači, naučila nas je koliko vrijedi palijativna medicina i svugdje u svijetu postoje radovi da su palijativni timovi u doba pandemije se pokazali spremnima, naravno jer su podučeni, raditi s COVID bolesnicima koji imaju tešku prognozu, raditi sa užalovanjem s ljudima koji su izgubili nekog od COVID-a, bolje se pripremiti sa odobravanjem posjeta u bolnicama članovima obitelji. Neke su zemlje to odmah uvele, osobito na palijativnim odjelima, dok su neke zemlje potpuno zabranile posjete. I dakle, pokazali su koliko je palijativna medicina bitna i rekla bih da više nego ikad se sada spominje da će koncepti palijativne medicine se morati uvoditi u cijelu medicinu. Dakle, najnormalnije palijativni pristup na jedinici intenzivne skrbi. Palijativni pristup i tim u cijelu medicinu. Povezanost duše i tijela i sl. Mi ne znamo što nas čeka u godinama koje slijede, ali je nekakva moja poruka: uložite u palijativnu medicinu u svojoj zemlji, razvijajte ju, a osobito ove psihološke aspekte, jer bez razvoja palijativne medicine jednostavno i pacijenti i članovi obitelji imat će nehumano umiranje, neadekvatnu kvalitetu života, lošu medicinu, žalovanje sa psihičkim posljedicama i naš gorak osjećaj da nismo dovoljno učinili jer nismo znali. Naglasak jer nismo znali. Zato učite vještine medicinske, jer ako budete znali, vi ćete se osjećati bolje da ste pomogli jer ste znali, pacijentima će biti bolje, a mi ćemo biti zadovoljniji. Hvala vam.